Od danas je Hrvatska ušla u eurozonu i Schengen. Kako bi građanima olakšali ovaj tranzicijski period, iz vlade su donijeli niz mjera poput dvojnog opticaja kuna i eura i zamjene gotovog novca bez naknade. Provjerili smo zato kako su se Brođani pripremili za novu valutu. Jesam, evo, upravo sam digla kune. Da. Sve. Mogu reći da jesam, da. Jesam, jesam. Pripremio sam novcu na banci, što se kaže, i to je to. Kune trošimo još što imamo. Imam i pare, i kune, i eure. Nisam uzimala, pa ne znam kak je rečeno, sve će se u banci to riješiti. Državni zavod za statistiku od 5. rujna 2022. godine do danas je zabilježio blagi porast cijena. Tako je prema njihovim podacima cijena kruha i žitarica u prosjeku porasla za 2,8%. Cijena mesnih proizvoda je također u prosjeku porasla za 1,5%, dok je cijena kokošjih jaja u razdoblju od listopada do studenog 2022. godine u prosjeku porasla za 9,6%. Jedina pozitivna promjena je pad cijena voća i povrća, u prosjeku za 5,8%. A s dolaskom nove valute postoji strah od daljnjeg povećanja cijena. Voće sigurno. Kako je bilo u Njemačkoj, jedna marka je prešla u 1 euro, tako vjerujem da će i kod nas. Ostaće iste cijene, nema razloga da se promijene cijene. Kod nas to uvijek očekuje, u najmanju ruku, bar 2-3%. Jer po meni će svi zaokruživati cijene na više, neće niko na niže. Vjerujem da će sve zaokruživati na neki veći, odnosno viši iznos, smatram da će tako biti, pretpostavljam. 100%, da. Barem ono usklađivanje 2-3% ide sigurno gore. Od danas smo također priključeni najvećem području bez granica na svijetu, Schengenu. Iako se utjecaj uključenja Hrvatske u Schengen najviše očekuje na području turizma, Brođani se ipak nadaju boljem. Nema granica, bit će olakšano putovanje, izvoz roba, uvoz i nadam se bolje. Normalno da će utjecati na bolje, ništa na lošije. Iskreno mislim da će imati, ali nisam baš u tom da mogu o tom komentirati. Već pred kraj prošle godine vidi se porast cijena, što neke građane zabrinjava. Ipak, ulaskom u eurozonu i Schengen, neki stručnjaci očekuju ekonomsku korist koju ovakve promjene donose.